zoveš i odakle dolaziš? Ja sam Darija, prezivam se Cerin, dolazim iz Zagreba, imam 43 godine i od toga 39 godina živim sa dijabetesom. Moje zanimanje je, ja sam tajnica Zagrebačkog dijabetičkog društva, između ostalog i grafički dizajner sam. Jako sam ponosna da mogu raditi za Zagrebačko dijabetičko društvo i to me strašno ispunjava. I vesela sam što smo jedno od najvećih i najaktivnijih udruga u Republici Hrvatskoj. Nikada se ne umorim od poziva naših članova i upita. Bilo je jako puno upita koji su bili smiješni. Evo, na primjer, gospođa je zvala da bi naručila svog supruga za rengen. Jako me motivira to što se dajem toliko za našu zajednicu, baš zbog toga što imam dijabetes. Do sada sam koristila razno razne terapije vezano za dijabetes, jer od 1984. godine imam dijabetes. Tada se koristilo šprice, penovi, aparatići za mjerenje šećera u krvi, trakice za urin. Evo, isprobala sam sve i svašta. Moje djetinjstvo sa dijabetesom nije bilo nikada teško, jer sam imala uvijek podršku svoje obitelji i svojih prijatelja. Pumpicu najčešće nosim kraj srca. Volim se baviti sa čitanjem knjiga, isto tako fotografiranjem, a i društvenim mrežama. Jako mi je važno da imam zajednicu koja me razumije. U mom radu u Zagrebačkom dijabetičkom društvu jako mi pomaže to što imam dijabetes i jako puno iskustva sa dijabetesom. Naši građani jesu dovoljno educirani vezano uz dijabetes, ali uvijek treba još malo i poraditi na tome. Oboljelima od dijabetesa bi poručila da uvijek imaju podršku kod nas u Zagrebačkom dijabetičkom društvu. Tri bezopotezna pitanja. Ručak ili večera? Večera. Voće ili povrće? Voće. Pas ili mačka? Pas.